Gospodin s vama i s duhom tvojim. Čitanje Svetog Evanđelja po Ivanu. Slava tebi, Gospodine. U ono vrijeme Marija je stajala vani kod groba i plakala. Zaplakana zaviri u grob i ugleda kako dva anđela u bileni sjede na mjestu gdje je ležalo tijelo Isusovo, jedan kod glave, drugi kod nogu. Kažu joj oni: ženo, što plačeš? Odgovori im: uzeše Gospodina moga i ne znam gdje ga staviše. Rekavši to, obazre se i ugleda Isusa gdje stoji, ali nije znala da je to Isus. Kaže Isus: ženo, zašto plačeš? Koga tražiš? Ona, misleći da je to vrtlar, reče mu: Gospodine, ako si ga ti odnio, reci mi gdje si ga stavio i ja ću ga uzeti. Kaže Isus: Mario. Ona se okrene, teče mu hebrejski: rabuni, što znači učitelju. Reče Isus: ne zadržavaj se sa mnom, da još ne uziđoh ocu, nego idi mojoj braći i javi im: uzlazim ocu svome i ocu vašemu, Bogu svome i Bogu vašemu. Ode dakle Marija Magdalena i navijesti učenicima: vidjela sam Gospodina i on mi je to rekao. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Draga braćo i sestre, evo ovih dana se već napunilo dobrih mjesec dana ovog posebnog prilagođenog vremena u kojem svatko od nas osjeća niz nedostataka, niz poteškoća s kojima bi život na kojeg smo navikli mogao biti ostvaren. Ova korizma zbilja se na neki način nastavlja i ovom uskrsnom vremenu. Iako nam dobro mogu poslužiti ova evanđelska čitanja razmatrajući našu svakodnevnicu, naše stvarnosti u kojima ćemo izvana slaviti Uskrs, ali iznutra suočavati se sa nizom poteškoća po kojima niti radost Uskrsa ne uspijeva promijeniti toliko mogućnosti s kojima smo jako opterećeni. Kod nas kršćana postoji nekad određeni raskorak između onoga što nam crkva kroz liturgijske preporuke preporuča i stavlja pred oči. Nekako naša pozornost na slavlje Uskrsa ostaje usredotočena na dan Uskrsa ili eventualno dan poslije. Već drugi ili treći dan poslije Uskrsa vraćamo se svojim svakodnevnim obavezama. Ako je još malo ostalo sirnice ili neko blagoslovljeno i obojano jaje, to je nekako već postaje pomalo strano ili nepotrebno. Crkva nam stavlja pred oči da o tajstvo Uskrsa ne treba razmatrati ili slaviti samo na dan Uskrsa, nego se slavlje Uskrsa provlači tjedan dana, ali ne samo tjedan dana, nego sve do svetkovine duhova, što je 50 dana, ili ono što je još zanimljivije, svaka nedjelja, pa i ona korizmena, je spomen Kristovog uskrsnuća. Zašto nam je to potrebno? Iz jednostavnog razloga da naš život, pogotovo nas koji se volimo zvati kršćanima, bude obilježen kršćanskom uskrsnom nadom. Kršćanskom uskrsnom nadom koja nam daje, koliko je moguće, odgovor na svakodnevne poteškoće. Odgovor na situacije u kojima se osjećamo osamljenima, opterećenima, pogođenima, na određen način razočaranima ili ostavljenima. Promatrajući lik Marije Magdalene, koja, vidjevši da je grob prazan, plače, pomišljajući da joj je Krista neko ukrao, dolazimo u razmišljanje i mi koji se volimo zvati kršćani pred spoznajem Krista uskrsloga, da ta radost praznog groba ne daje onaj pogled optimistični u našu stvarnost, nego ostaje na razini spomena ili možda čak na razini običaja. Krist, Gospodin, želi istinski da spoznaja
vjere u njegovom uskrsnuću postaje temelj naše radosti, našeg razmišljanja, našeg iskoraka. Što više razmatrati Kristovo uskrsnuće, najveći je izazov u trenucima kada se suočavamo smrću, osobnom smrću ili smrću našeg bližnjega. Zbog toga uskrsna svijeća po liturgijskom preporuci pali se iznad lijesa pokojnika, s kojom se gestom želi skrenuti pozornost da s vjerom u Krista uskrsloga pokapamo naše pokojnike s nadom u ponovni susret u Gospodinu. Susret Marije i anđela, susret je i nas, brate i sestro, koji pokušavajući formirati svoj stav, suočava se sa nadom raznih svetaca, svetica, zagovornika da nam pomognu u potrazi za toliko željenim smirenjem. Možemo li postaviti pitanje je li to smirenje tražimo na način koji bi nam odgovarao ili na način kako smo navikli? Zar se i tu ne osjeća određeni raskorak između naše želje i ispunjenja te želje? Mnogi će tako u nizu mnogih različitih molitava i dalje osjećati nemir, i dalje osjećati prazninu, i dalje osjećati osjećaj izgubljenosti. Molitva, brate i sestro, treba biti molitva razumijevanja, po kojem, moleći Gospodina za milost, potrebno je otvoriti svoje srce da nas ta molitva iznutra izgrađuje kako bi spremniji mogli prihvatiti način izvršenja Božije volje. Upravo molitva koja je oplemenjena načinom razmišljanja i vjerovanja da vjerujem u Gospodina koji mi želi dobro, sigurno na svoj način, stvara jednu situaciju u kojoj suočavamo svoja očekivanja od Božije providnosti. Vrijednost Marijinog susreta s Gospodinom se očituje i u trenutku u kojem ona, susrećući Gospodina, odmah ga ne prepoznaje, jer i ona je na određen način opterećena stvarnošću, pa umjesto da vidi Gospodina, vidi vrtlara koji je možda sakrio tijelo Isusovo. Možemo li i mi tako, promatrajući živote svetaca, živote nekih kojima se molimo za posredništvo, primijetiti da je njihova uloga drugačija od one izvorne? Upravo tu trebamo obratiti pozornost i čini mi se da se mnogi vjernici u tome znaju izgubiti, smatrajući potrebom neke fiksirane, određene molitve po kojom će stvari kao takve biti bolje, ne shvaćajući da molitva ne mora imati odmah trenutni efekt i 100% uslišenje, nego postaje prvenstveno prostor u kojem se razvija naš odnos po kojem bi prepoznali našeg učitelja, kojega je Marija Magdalena prepoznala tek kad joj se Gospodin imenom obratio. Gospodin se, brate i sestro, imenom obraća i meni i tebi. I upravo onoliko i mjeri koliko prepoznamo Gospodnju prisutnost na njegov način, u tolikoj ćemo mjeri pronaći toliko željeni mir, radost, stabilnost. Zanimljivo, Marija na grob dolazi s jednom nakanom, plemenitom nakanom, pomazati njegovo tijelo, iskazati mu počast, niz dobrih stvari koje ona stavila kao prioritet. Zanimljivo, nijedna od tih stvari se nije ostvarila. Što nam to želi reći, brate i sestra? Da i naše mnoge plemenite nakane, koliko god bile korisne, ne moraju se nužno ostvariti, a to ne znači naš neuspjeh, nego jedna stvarnost u kojoj ćemo, prepoznavši Gospodina licem u lice, prepoznati i njegovu nakanu koju nam daje poput Marije: idi i javi braći da si me susrela i da će me pronaći na određenom mjestu. Susret s Gospodinom u molitvi
nije nužno trenutak osobnog razrješenja problema, nego susret u kojem dolazimo onakvi kakvi jesmo, ali se možemo vratiti kući drugačiji, po Božjoj volji i po Božjoj nakani. Ovo stresno vrijeme, brate i sestro, u kojem ponekad pomišljamo da nema kraja, vrijeme je iskustva naše vjere, iskustva našeg odnosa prema Bogu, koji se može i treba razvijati na način da ne stavljamo u prednji plan toliko logične reakcije da Bog riješi naš problem, koliko spremnost i otvorenost prepoznati što Bog sa mnom kao takvim želi u ovom vremenu korisnoga učiniti. I upravo u tolikoj mjeri koliko taj dio prepoznam, onda ću, ne dobivajući ono što usko želim, dobiti prvenstveno Božji mir, Božju radost, Božju stabilnost. Što vam od srca želim. Amen.